Draga moja braćo i sestre, sve vas srdačno pozdravljam ovog svetog subotnog jutra i zahvaljujem dragom Bogu za ovu priliku da zajedno pjevamo, molimo se i proučavamo njegovu riječ. Otvorit ćemo evanđelje po Luki, 21. poglavlje i čitati 26. redak, koji kaže ovako: umirat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu. Doista sile će se nebeske poljuljati. Jedan čovjek u depresivnom stanju, razočaran, popeo se na visoki most s namjerom da skoči s mosta i da si oduzme život. Ljudi su se okupili, došli blizu njega i počeli ga odvraćati od njegove namjere. Ali sve je bilo uzalud. On je odlučio skočiti s mosta. U tom je došao jedan policajac. I policajac mu je prišao bliže i rekao: čovječe, što namjeravaš uraditi? A čovjek je odgovorio: ne želim više živjeti. Dosta mi je svega. Hoću umrijeti. A policajac mu je kazao: sačekaj čovječe, bar 10 minuta. I dozvoli mi da ja uzmem 5 minuta i objasnim ti zašto vrijedi živjeti. Iznijeću ti dokaze zbog kojih vrijedi živjeti. A onda kad prođe moji 5 minuta, uzmi ti 5 minuta i objasni meni zašto ne vrijedi živjeti. Čovjek je prihvatio prijedlog i policajac je počeo da objašnjava zašto vrijedi živjeti. 5 minuta je iznosio dokaze zbog kojih vrijedi živjeti. Život je vrijedan. I kad je prošlo 5 minuta, riječ je uzeo očajni čovjek i počeo je policajcu govoriti zašto ne vrijedi živjeti. Iznio je niz dokaza koje je smatrao važnim zašto ne vrijedi živjeti. I kad je prošlo tih 10 minuta, na zaprepaštenje svih nazočnih, policajac i ovaj čovjek uhvatili su se za ruku i zajedno skočili s mosta u smrt. Ovo je situacija koja se događa svakodnevno. Ja postavljam si pitanje: može li jedno Božje dijete naći se u jednoj takvoj situaciji da bude frustriran, depresivan, očajan i da pomišlja skočiti s mosta? Može li jedan adventista se naći u takvoj situaciji? Moj odgovor na ovo pitanje jeste: može. Može jedno Božje dijete, može i jedan adventista. Uzet ćemo dva biblijska primjera. Vi se svi dobro sjećate velikog proroka, proroka Iliju. Bog je preko njega čuda činio. Na njegovu molitvu mrtvo dijete je oživjelo. Na njegovu molitvu kiša nije padala 3,5 godine. Na njegovu molitvu kiša je ponovo počela padati. Na njegovu molitvu vatra je s neba pala i spalila i žrtvenik i žrtvu. Ali onda što se dogodilo sa Ilijom? Ilija je pao u depresiju, u jedno očajno stanje, jer carica Jezabela je poručila: Ilija, sutra ćeš ostati bez glave, bit ćeš ubijen. Ilija se toliko razočarao da je sa sjevera Izraela pobjegao prema jugu. I pošto je bio u depresiji, na prvom mjestu je ostavio svog prijatelja, suputnika. Je depresivna osoba, hoće da bude sama, ne želi nikoga imati kraj sebe. I onda prestao je da jede, prestao je da pije i odlučio je umrijeti. Legao je i zaspao. I vi se sjećate, dolazi anđeo Božji i kaže mu, budi ga i kaže mu: što ćeš ti tu, Ilija? A Ilija odgovara u Prvoj Kraljevima 19.4:
već mi je dosta svega. Jahve, uzmi dušu moju, jer nisam bolji od otaca svojih. Dosta mi je svega, ne želim više živjeti, rekao je Ilija. Anđel mu kaže, Ilija, daj prvo jedi. Evo ti kruh. Pi, nemoj biti žedan, pi. Pa još malo lezi, malo se odmori, jer ti je put dalek. Čovjek je bio u jednoj teškoj situaciji, razočaran, u depresivnom stanju. A uzimo jednog drugog proroka, velikog proroka. Za mene je prorok Jona jako velik prorok. On je 3 dana i 3 noći bio u utrobi velike ribe. Neozlijeđen. I nakon 3 dana i 3 noći riba ga je izbacila na kopno. I ona dobiva nalog od Boga, idi u Ninivu i propovjedaj propast Ninive. Vijest je bila jednostavna. Kaže im, za 40 dana i Niniva će propasti. I ona je nakon svih onih događaja ranije poslušao i otišao u Ninivu. 3 dana je obilazio grad Ninivu i za 3 dana je objavljivao vijest o propasti Ninive. 40 dana i Niniva će propasti. I kad je objavio tu vijest, izašao je iz grada, napravio kolibu da vidi kako će Niniva propasti. Nastanio se u toj kolibi. Ali prošlo je 40 dana, Niniva nije propala. I ona pada u depresiju, u očaj. I što on kaže? U knjizi proroka Jone, 4. poglavlju, 3. redak, a na 2 mjesta je to napisano. Sada, Jahve, uzmi život moj, jer mi je bolje umrijeti nego živjeti. Dosta mi je svega, Jahve. A onda Bog je učinio da bršljan izraste iznad njegove kolibe, tako da mu je pravio hladovinu. Međutim, iako je to Jona jako lijepo prihvatio, u toku noći došao je crv i podgrizao bršljan, on se osušio, a onda bez hladovine vrući ljetni vjetar je počeo da puše i ona iste riječi kaže, Jahve, dosta mi je svega, uzmi život moj. Ima još biblijskih primjera koje bismo mogli iznijeti, ali što nas očekuje u budućnosti? Već smo čuli jutros u nekoliko rečenica od govornika kako živimo u teško vrijeme. Postoji vrlo crna, pesimistička slika u budućnosti. Isus je prorekao da će tako biti. Čitali smo u početku. Umirat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu. Doista će se nebeske sile poljuljati. Mnogi znanstvenici ne vide nikakvog izlaza, nikakvog rješenja za čovjeka. Neki pomišljaju otići na neku drugu planetu, ali nema rješenja odlaska na Mars, Jupiter, Saturn ili Mjesec. Znate kud se može pobjeći od suvremenosti? Može se pobjeći samo u grob. Pogledajmo ukratko taj suvremeni svijet u kome živimo, s kojim se hvalimo. Samo nekoliko detalja. Danas imamo sve više, sve šire ulice, ali ima sve više automobila. Ima sve više električnih centrala, ali sve skuplje je struja. Sve veći aerodromi za sve brže zrakoplove. Sve više pesticida za bogatije žetve. Sve više ljudi na ovom tjesnom globusu. Preko 7 milijardi ima stanovnika na ovoj planeti, na ovom planetu. Danas udišemo sve gori i zagađeniji zrak. Sve više i veća brda otpadaka. Ne zna se kuda će ti gradovi sa tim otpadom. Zatim sve nepodnošljivija buka, sve manje čiste vode, sve nervozniji ljudi, strašno stanje.
sve više otrova u našem organizmu, kojega uzimamo putem lijekova i hrane, sve više mrtvih na našim cestama, sve više poplava, potresa, uragana, vulkana. Kamo da se pobjegne od katastrofe koja nam prijeti? Mnogi kažu danas dosta mi je svega i razmišljaju o mostu i skakanju s mosta, slikovito rečeno. A tu je kriza između razvijenih i nerazvijenih zemalja. Kriza gradova, trka u naoružanju, ratovi, revolucije, pobune, rastući problem nezaposlenosti, energetska kriza, kriza gladi, kriza eksplozije stanovništva, što smo već spomenuli. I mogli bismo tako dugo i dugo nabrajati, ali mislim da je za sada dovoljno. Zbog svega toga navedenog, možda ne bismo skakali s mosta. Jer to što se događa, nekako se događa dalje od nas. Ono što se događa u Siriji ne osjećamo mi danas ovdje. Ali ima nešto gore od svega ovoga, zbog čega mnogi pomišljaju skočiti s mosta i mnogi se penju na most i skaču s mosta. A spomenimo to. To je kriza u obitelji. Kad nastanu problemi u obitelji, mnogi kažu dosta mi je svega, ne želim više živjeti. Sukobi u domu mogu biti tako teški, tako dramatični, da mnogi pomišljaju penjati se na most. A onda sukobi u braku, to su strašni sukobi, rastave braka, brakova, djeca napuštena, opterećena savjest, strašno nešto. A onda sukobi sa djecom, roditelja s djecom, djece sa roditeljima. Neka djeca ne poznaju više svoje roditelje, niti roditelji uopće ne mare za svoju djecu. Gubitak posla. To je činjenica s kojom se susrećemo svakodnevno. I ljudi koji su izgubili posao razmišljaju o penjanju na most. A onda se može pojaviti problem i u crkvi. I mnogi kad se pojavi problem u crkvi, napuštaju crkvu, ne žele više da vrše službe u crkvi koja im je povjerena. Problemi. Zatim bolest. Bolest može biti teška. Mnogi koji dođu u tešku situaciju, teško bolesni, razmišljaju o penjanju na most. Zatim financijska kriza, financije, krediti. Što mnogi rade zbog toga što su pali u dugove, u kredite? Znamo, novine, vijesti o tome govore svakodnevno. Zatim tu su nepravde, velike nepravde, na svakom koraku nepravde. A onda, jeste li ikad razmišljali, braćo i sestre, da i starost može biti problem? I veliki problem. Sjećam se moga oca. Kad sam završavao teološku školu, on je imao tada 2 godine manje nego ja danas. I znate što mi je rekao, što nisam nikad zaboravio? Sine, kada budeš propovjednik, nemoj zanemariti stare. Obrati pažnju na stare, budi pažljiv prema njima, jer starost je jako teška. Nisam zaboravio njegove riječi, trudio sam se koliko sam mogao da ispunim ih. A onda osamljenost. Zamislite si biti sam, ostati bez voljenog druga. To je teško, teško je biti sam. I mnogi zbog toga pomišljaju i penjati se na most. I ono što je najstrašnije, što bi još samo spomenuo u ovom crnom svjetlu, a to je opterećena savjest. Nema većeg problema, nema veće muke od opterećene savjesti. I mnogi zbog opterećene savjesti se penju na most i oduzimaju si život.
Ali toliko o toj crnoj strani za sada. Ima li nade? To je pitanje koje si postavljamo. Ima li rješenja? Tko u stvarnosti nudi pravo rješenje? Gdje se nalazi rješenje svega ovoga? Političari, znanstvenici, vračari, gatari, zvjezdari nemaju rješenje. Nego kao što piše u Danijelu u drugom poglavlju, ima Bog na nebu u čijoj ruci je rješenje. Da, Biblija otkriva da je rješenje samo u Božoj ruci. Samo Bog zna budućnost i budućnost je u njegovoj ruci. Tamo 70. godina prošlog stoljeća naše novine su opisivale jedan događaj koji se dogodio u Moskvi, u Rusiji. Jedan poznati umjetnik naslikao je mnogo slika, divnih slika, i odlučio je te slike pokazati ambasadorima zemalja koje su bile u Moskvi. Novine su to opisivale. I odredio je dan i sat kada će otvoriti galeriju. Ali tog dana, prije nego što je došao određeni sat, došao je ministar kulture da pregleda slike. Išao je od jedne slike do druge slike. I tako je redom pregledavao sve slike. I kad ih je pregledao, vratio se ponovo do jedne slike i rekao: sve slike možete pokazati osim ove jedne. Ovu sliku ne možete pokazati. A umjetnik je rekao: ako ja ne mogu ovu sliku pokazati, nijednu sliku neću pokazati. Ma možete, pokažite druge slike. Ne, sve hoću pokazati. Ne možete ovu sliku. Uporan je bio ministar, uporan je bio umjetnik. I točno u određeni sat dolazili su ambasadori, a umjetnik je stao ispred zaključanih vrata, ispričao se i kazao: oprostite, ja vam ne mogu pokazati danas slike koje sam želio pokazati. Ima razloga za to. A što je u stvarnosti bilo na toj slici? On je naslikao košmar svijeta u obliku piramide. Dolje u podnožju naslikao je rimsko doba i rimske vladare, a iznad je naslikao srednjovjekovno doba i srednjovjekovne vladare. A iznad toga naslikao je prvi svjetski rat i strahote prvog svjetskog rata. A iznad naslikao je drugi svjetski rat i strahote drugog svjetskog rata. A iznad naslikao je nuklearno oružje i atomsku bombu. A onda na samom vrhu te piramide naslikao je Isusa Krista koji sjedi u bijelo obučen i drži našu planetu u svojoj ruci. To je bila vizija tog umjetnika, vizija budućnosti naše planete. I zbog te slike ministar nije dozvolio da pokaže i ambasadori su se vratili, a nisu vidjeli umjetnička djela. Da, braćo i sestre, sadašnjost i budućnost ove naše planete, sadašnjost i budućnost moja i tvoja, svakog pojedinca, nalazi se u Isusovim rukama. Isus kaže: hodite k meni svi koji ste umorni, opterećeni, ja ću vas odmoriti. Ima jedan lijepi citat duha proroštva, što je napisala sestra White. Nalazi se u knjizi Put Kristu pod naslovom Prednost molitve. Pogledajte što ona piše. Iznesite Isusu sve svoje potrebe, svoje radosti, svoje tuge, svoje brige, svoja strahovanja. Vi ga ne možete preopteretiti, ne možete ga zamoriti. Onaj tko je izbrojao vlasi na vašoj glavi nije ravnodušan prema potrebama svoje djece. Kako je to lijepo. Jer je Gospodin pun samilosti i milosrđa. Njegovo srce puno ljubavi, ganuto je našim žalostima. Čak i kad samo govorimo o njima. Iznesite mu sve što zbunjuje vaš um. Onome koji u svojoj ruci drži svjetove i upravlja svim poslovima svemira, ništa nije preteško nositi.
Njemu nije neznatno ništa što se bilo kako tiče našega mira. Zar nije to prelijepo? Nema nijednog poglavlja nastavlja duh proroštva u našem iskustvu koje bi mu bilo suviše mračno za čitanje. Nema problema koji bi mu bio pretežak za razrješenje. Nema nesreće koja bi pogodila njegovo najmanje dijete. Nema brige koja bi mučila dušu. Nema radosti koja bi razgalila. Nema iskrene molitve koja bi poletjela s usana da naš nebeski Otac ne vidi i da se smjesta ne zainteresira. On liječi one koji su srca skrušena i povija rane njihove. Odnos između Boga i svake duše tako je osoban i potpun kao da nema ni jedne druge duše na zemlji s kojim bi dijelio svoju brižnu pažnju, ni jedne druge duše za koju bi dao svog ljubljenog sina. Ja u ovim tekstovima nalazim veliko ohrabrenje, a sigurno Bog dragi nudi i svima nama ohrabrenje kroz ove tekstove. U knjizi proroka Izaije, 40. poglavlju, 31. retku piše: onima koji se uzdaju u Jahvu, snaga se obnavlja. Podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne more se. Kad ovo znamo, brate moji i sestro, nema razloga da razmišljamo o mostu ni da se penjemo na most. Iako nam može biti dosta svega. Možda ćemo reći dosta mi je svega. Prorečeno je da će u posljednje dane pred Kristov dolazak biti jako teško. U 2. Timoteju apostol Pavao piše: u posljednje će doba nastati teška vremena. A mi svjedočimo istinitosti ovoga. Jer će ljudi biti samoživi, lakomi, umišljeni, oholi, sovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, bezvjernici, bez ljubavi, nepomirljivi, klevetnici, razuzdani, neotesani, neprijatelji dobra, izdajnici, naprasiti, bahati, ljubitelji požude, mjesto ljubitelji Boga. Oni će sačuvati vanjski oblik pobožnosti, iako su se odrekli njezine sile i njih se kloni. Isus nam kaže: nemojte ići na most. Nego u Evanđelju po Luki 21:28 kaže: kad sve to vidite, podignite svoje glave, jer se približi izbavljenje vaše. Da, braćo i sestre, drugi Kristov dolazak je potpuno rješenje svih naših problema. Njegov dolazak je jedna nada smrtnog čovjeka. Ali ne samo da mi očekujemo Kristov dolazak, da je Kristov dolazak naša nada, nego sva živa stvorenja, kaže apostol Pavao, čekaju izbavljenje. Drugi Kristov dolazak bila je blažena nada Božje djece kroz sve prošle vjekove. Sjetimo se samo patrijarha Joba. Job, oslabljen teškom bolešću, vjerom i nadom gleda u Kristov drugi dolazak i u 19. poglavlju njegove knjige piše da je rekao: ja znam dobro, moj izbavitelj živi i posljednji će on nad zemljom ustati. A kad se probudim, k sebi će me dići i svoje ću put i tad vidjeti Boga. Njega ja ću kao svoga gledati. Očima mojima neće biti stranac, za njim srce mi čezne u grudima. To je bila nada patrijarha Joba. A Isus je rekao: pazite, dolazim uskoro. On dolazi i on će doći da uskrsne svoju djecu, svoje sljedbenike i da ih uzme k sebi. Dolazi, brate i sestro, bolji svijet. Dolazi novo nebo i nova zemlja. Ovaj svijet će biti obnovljen. Kaže Petar u 2. poslanici: čekamo po obećanju njegovome novo nebo i novu zemlju gdje pravda živi. A onda u knjizi Velika borba duh proroštva kaže ovako: kada dođemo tamo, kad Bog stvori novo nebo i novu zemlju, tamo će besmrtni umovi s neumornim oduševljenjem proučavati čudesa stvaralačke moći i tajne ljubavi koja spašava. Svaka sposobnost će se tamo razviti, svaki dar povećavati. Oslobođeni smrtnosti vinut ćemo se neumornim letom u daleke svjetove. Promatrat ćemo slobodno slavu stvaranja, sunca, zvijezda i njihovih sustava. Od najmanjeg atoma do najvećih svijeta
sve govori da je Bog ljubav. A prorok Izaija u 25. poglavlju dodaje: i uništit će smrt za svakda, i suze će sa svakog lica Gospod Jahve otrti. Još samo malo treba da izdržimo i vidjet ćemo kralja života u njegovoj slavi. Još samo malo, braćo i sestre, i on će obrisati suzu sa svakoga lica. I zato ne razmišljajmo o mostu, niti se penjimo na most. Ne. Još samo malo. Strpimo se još samo malo. I on će svoju djecu pozvati da uživaju u vječnoj radosti njegove prisutnosti. To će biti velika promjena. Smrti u život i život u besmrtnost. Kristov dolazak na ovu zemlju će biti stvaran, kao što je bio njegov stvaran odlazak na nebo. Posljednje spasiteljeve riječi nalazimo na kraju Biblije u Otkrivenju, a one glase, to je svečano obećanje, a ono glasi: da, doći ću uskoro. To svečano obećanje on će uskoro ispuniti. I zato, braćo moje i sestre, svjesni ozbiljnosti vremena u kome živimo, kažimo zajedno s apostolom Ivanom: da, dođi Gospodine Isuse. Amen. Hvala ti, Oče nebeski, za ovo vrijeme provedeno u proučavanju tvoje riječi, proročke riječi. I ti nas pozivaš da jednim okom gledamo događaje koji se zbivaju, koji su prorečeni da će se dogoditi prije dolaska tvoga sina, a drugim okom da gledamo ispunjenje naše blažene nade, pojavljivanje slave i onog velikog dana, kada ćeš doći po nas, kada ćeš uzeti sa ove zemlje u svoje vječno kraljevstvo. Nama u ovome svijetu, u ovome životu, stvarno je dosta svega, ali nam nije dosta tvojih obećanja koja si nam dao. Pomozi nam da se oslonimo na njih, da se uhvatimo za njih i da izdržimo do kraja u svojoj vjernosti i odanosti tebi i da bez obzira na okolnosti ne izgubimo nadu, nego da jednoga dana se svi nađemo u tvome kraljevstvu na onom lijepom, prelijepom staklenom moru pred tvojim prijestoljem. Hvala ti za uslišenje molitve, Oče, u ime Isusovo. Amen.